dolazi gost dana! Gost dana! Prošloga petka hrvatsku javnost potresla je vijest o preranoj smrti Predraga Freda Matića, eurozastupnika iz redova SDP-a, heroja Trpinjske ceste, bivšeg ministra branitelja, bivšeg saborskog zastupnika i bivšeg savjetnika predsjednika Republike Hrvatske Ive Josipovića, umirovljenog brigadira Hrvatske vojske i nositelja mnogobrojnih ratnih odlikovanja. Freda Matića mnogi će pamtiti kao hrabrog i dobrog čovjeka, bez dlake na jeziku, kojeg su čak i oni koji ga nisu poznavali doživljavali kao nekog sebi bliskog, zahvaljujući njegovim jasnim stavovima, neslomljivom duhu i britkom narodskom humoru, kojeg je zadržao do posljednjeg daha, usprkos svim teškim trenucima koje je tijekom svog života iskusio. A iskusio ih je i u ratu i u miru, kao dragovoljac Domovinskog rata, branitelj Vukovara i zatočenik tri srpska koncentracijska logora, a onda i kao ministar branitelja kojeg su predstavnici raznih kvazi braniteljskih udruga u službi Karamarkovog HDZ-a na sve načine pokušavali svrgnuti, prosvjedujući punih 555 dana u šatoru ispred ministarstva u Savskoj. Osim kolega iz SDP-a, od Freda su se biranim riječima oprostili i premijer i predsjednik Sabora te ministar branitelja Tomo Medved, dok je posebno emotivan bio predsjednik Republike Zoran Milanović, koji je pokojnika nazvao drugarčinom. Kao ministar branitelja Fred Matić borio se protiv lažnjaka kojima je HDZ davao privilegije ne bi li osigurao glasove na izborima, pa je javno objavio registar branitelja čemu su se oštro protivile razne braniteljske udruge, a u njegovom mandatu donesen je i zakon o žrtvama ratnog zločina silovanja, jedan od prvih takvih u svijetu. Kao eurozastupnik nastavio se boriti za prava žena i bio je izvjestitelj za rezoluciju o seksualnom i reproduktivnom zdravlju žena, koja je većinom glasova usvojena u Europskom parlamentu i nikada nije predstavljena u Hrvatskom saboru. Posljednjih nekoliko godina Fred Matić je svake prve subote u mjesecu bio među protuprosvjednicima na trgu Bana Jelačića kako bi se zajedno sa ženskim udrugama suprotstavio takozvanim klečavcima koji mole za čistoću žena i autoritet muškarca u katoličkom braku. Bolest ga je pokosila usred priprema za novi mandat u Europskom parlamentu, kojem se veselio, no nažalost nije ga i dočekao. O tome kako je bilo raditi s Fredom i kakav je doprinos dao hrvatskoj politici i izgradnji njene demokracije, razgovarat ćemo s našim današnjim gostom dana, a to je bivši predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović. Gost dana! Dobar dan, Radio Nacional. Dobar vam dan, čujemo li se? Čujemo se, hvala vam. Evo, nažalost, prerani odlazak Predraga Freda Matića potresao je hrvatsku javnost, a iako je za života često bio napadan i od premijera i od predsjednika Sabora, pa i od ministra branitelja, sva trojica su se biranim riječima oprostili od njega, pa kako biste to prokomentirali? Pa, mogu prokomentirati samo na jedan način. Bez obzira na suprotstavljena mišljenja i suprotstavljene politike, u njemu su prepoznali velikog čovjeka, dobrog čovjeka, poštenog čovjeka koji je svoja stanovišta, ne samo politička, već i šire, rekao bih, moralna i etička, zagovarao punim srcem. On je bio jedan veliki emotivac, bio je čovjek koji je volio ljude, čovjek koji nikoga nije mrzio i koji je bez obzira na to što je prošao za vrijeme rata, prošao zaista teške trenutke, bio jedan od nositelja politike pomirenja i u vrijeme mog mandata, znate da je to bila jedna od važnih politika, on je tu odigrao zaista važnu ulogu. Pa evo, upravo to vrijeme dok ste vi bili predsjednik, Fred Matić bio je vaš savjetnik za branitelje, pa kakva su vaša sjećanja na to vrijeme i na vašu suradnju? On je bio, kako sam već rekao, veliki emotivac. On je znao i planuti reći neke riječi kojima bi izražavao to svoje nezadovoljstvo određenim pojavama u društvu. Sjetimo se, to su vremena u kojima je bilo dosta agresivne politike, oni koji su eto kao tvrdili da zagovaraju politiku branitelja i domoljublja. Smetao im je Fred jer je on bio neupitni domoljub. On je bio čovjek koji je praktično život stavio na kocku, koji je propatio strašne stvari u logorima i za vrijeme samih borbi i njemu se nije moglo
prigovoriti da ne voli Hrvatsku, što je bila omiljena etiketa onih koji su zagovarali najdesnije politike u Hrvatskoj. Fred je volio ljude, evo, to je jedna karakteristika koju mislim da je dominantan. On je bio čovjek koji je bio i duhovit čovjek. Znao je sa nekim svojim duhovitim opaskama nasmijat sve i znao je kroz taj humor dati možda i najjače argumente u određenim političkim borbama. On je bio borac, kako je bio borac u ratu, bio je borac i u miru. I ono što je bilo dosta važno, volio je i sport. On je bio odličan nogometaš, on je bio čovjek koji je bio fair i u toj takozvanoj borbi na terenu. Jednom riječju, bio je potpuno neupitna osobnost i to prepoznatljiva upravo po svom čovjekoljublju, dobroti i poštenju. Pa možda ga je baš zbog tih karakteristika svojedobno premijer Milanović i pozvao da bude ministar branitelja. Navodno je taj poziv pokojnog Freda silno iznenadio, pa me zanima, sjećate li se je li imao nekakvih dvojbi oko preuzimanja te škakljive uloge? Pa evo, mi smo o tome puno razgovarali i to nekako i sebe i mene pitao da li da ide ili da ne ide. I moj savjet bio da sa mjesta ministra može puno više napraviti nego sa mjesta savjetnika predsjednika. I on se odlučio na taj korak i tu je imao teških trenutaka. Nisu uvijek sva njegova očekivanja u toj teškoj situaciji, opsade, da tako kažem, ne samo njegovog ministarstva, nego rekao bih i cijele države ostvarena kada je riječ o reakcijama vlade, vlasti na te događaje. On je bio duboko nesretan tim što se događalo. On je s jedne strane, koliko god se razlikovao od nekih ljudi u šatoru, njih doživljavao kao svoje suborce, neke od njih, naravno, bilo je tamo i oni koji nisu imali veze sa obranom Hrvatske. Dakle, doživljavao ih je kao svoje suborce i kolege, a s druge strane, oni su mu slikovito rečeno radili o glavi i to mu je zaista teško padalo. Pa vjerujem, ja se sjećam da su najdegutantnije uvrede prema pokojnom Fredu Matiću upućene upravo tada, i to navodno od ljudi koji su dobro znali da je to što govore laž. A dozvolite da kažem da je nekakav dojam da su šatoraši zapravo jedna točka nakon koje je Hrvatska u slobodnom padu po nekim društvenim vrijednostima. Pa to je točno, složio bih se s tim. Ja sam osobno u to vrijeme zagovarao oštriju reakciju i zapravo sam se i čudio da šatoraši opstaju tamo gdje su se smjestili, i ne samo da opstaju, nego su od države dobijali struju, vodu, imali su potporu i različitih organizacija. I moje na neki način bilo stanovište da naprosto treba završiti tu priču micanjem šatora i branitelja koji su se tamo skupili, jer je to bilo protuzakonito okupljanje. Po svim karakteristikama zabranjenog okupljanja, mislim nedozvoljenog, bez dozvole, bez na krivom mjestu, sa pučističkim namjerama, čini mi se da je bila pogreška ne reagirati oštrije. Pa na kraju je sve donekle i eskaliralo scenama koje svi još uvijek pamtimo, tako da vjerojatno je problem trebalo i ranije rješavati. Htio sam vas zapravo pitati, iz tog perioda dok je gospodin Matić bio ministar, nekako se najviše pamti priča oko registra branitelja. Pa me zanima kako vi vidite objavu tog registra i kome smatrate da je u interesu da se taj registar i dalje dopunjuje? Pa kao prvo, očito je riječ o jednoj metodi u funkciji klijentelizma HDZ-a i desnih politika. Fred je znao u šali reći da smo mi zaista imali taj broj branitelja koji je u registru da bi naša vojska došla ne na granice Hrvatske nego do Tokija, kako je on govorio. Zaista je neprimjeren, užasno velik taj broj branitelja koji je više struko, mislim, veći od realnog broja onih koji su sudjelovali, posebno kada je riječ o borbenim jedinicama u Domovinskom ratu. Osim toga, mislim da je bila pogrešna politika i davati status ljudima koji su rat proveli u kancelariji, i da je to jedna od velikih pogrešaka, jer je to bio možda i najveći ventil. Bilo i onih koji su dobili taj status branitelja temeljem lažnih iskaza o sudjelovanju
u ratu sa oružjem, međutim čini mi se da je još puno veći broj onih koji imaju određeni status i na temelju navodnog sudjelovanja u izvan borbenim jedinicama, odnosno položajima za vrijeme rata. Jedan od ovako važnih zakona na koje se sada poziva i HDZ, a donesen u vašem mandatu na prijedlog Ministarstva branitelja, je onaj o žrtvama ratnog zločina silovanja. Pa indikativno je da su svi zastupnici iz redova HDZ-a izašli iz sabora kada se zakon izglasavao, pa mene zanima kolike su zasluge Freda Matića za taj zakon i još važnije možda što taj zakon znači žrtvama. Taj zakon je, čini mi se, iznimno važan zakon jer na neki način potvrđuje tu strašnu žrtvu žena koje su bile žrtve silovanja za vrijeme rata, bilo ih je puno. Jedan od glavnih razloga zašto je HDZ izašao iz dvorane je bila formulacija suprotna onome što su zagovarali iz HDZ-a, ali iz nekih udruga žena koje su bile silovane, jest formulacija po kojoj su žrtve silovanja i one žene koje su silovane sa strane vojnih ili nekih paravojnih formacija s hrvatske strane. Dakle, postojala je ta ideja da su žrtve silovanja samo Hrvatice, jel? To je sasvim sigurno točno kada govorimo o vrlo veličini brojki, ali sasvim sigurno nije točno kada govorimo o tome da li je netko silovan ili nije, bilo je takvih slučajeva. Svako takvo silovanje je previše, jel? Prema tome, absolutno, kad uspoređujemo brojke, nema tu, mislim, uspoređivanje brojke nema puno smisla. Ja sam bio jedan od onih, naravno, koji se skupa s Fredom zalagao za drukčije formulacije od onih koji su dolazili iz nekih od tih udruga. Jel? Jasno. Fred se, dodajmo, i na evropskoj sceni zalagao kako za ženska, tako i za općenito ljudska prava, ali eto, u Hrvatskoj od vlasti, pa niti od jednog velikog dijela javnosti zapravo nije dobivao nikakva priznanja za to. Naprotiv, bio je često meta poruge i gorih stvari od toga zapravo. Dobro, na poruge je Fred znao odgovarati svojim duhovitim, sarkastičnim komentarima i odgovorima i nije ga to puno uzrujavalo. Kada je tako hrabro prošao rat i verbalni napadi mu naravno ništa nisu bitno ga značili. Osim, kažem, možda su ga bolili kad su dolazili iz braniteljskih redova. Točno je, i dan danas u ostalom Hrvatska, kada je riječ o nekim i dokumentima i politikama koji se tiču i ženskih prava i reproduktivnih prava i zaštite žena, nije baš na braniku najprogresivnijih rješenja. Iako neke stvari, moram priznati, da se provode i mimo formalne deklaracije, dakle neki napredak jest napravljen, ali bi izbliza onakav kakav je to želio da bude Fred Matić. Jel? On je bio tu vrlo čvrst u svojim stanovištima i stalno, evo, pa praktično bih rekao do zadnjih dana, zagovarao politiku zaštite žena, posebice kada je riječ o nasilju i svim drugim oblicima diskriminacije. Htio sam vas pitati, ima li hrvatska politika figuru koja bi približno mogla zamijeniti gospodina Matića? Pa teško, zato jer Fred zaista je bio vrlo specifična osoba. Danas teško možete naći nekoga koji je bio takav ratni heroj, koji se odlučio na politiku, bezrezervnu politiku pomirenja i zagovarao je, ako baš hoćete, i na osobnoj razini i na političkoj razini. I s druge strane, on je jedan od tih heroja Domovinskog rata koji nije iskoristio, da tako kažem, svoju poziciju branitelja i priključio se vladajućima. On se priključio oporbi i odlučio se, evo, za politike koje su napredne, koje su humane i koje na neki način ne odgovaraju vrlo moćnim krugovima, ne samo na političkoj razini, nego i izvan, posebice, naravno, pri tome mislim na katoličku crkvu. Vjerojatno ćete se složiti da je žalosno da je čovjek trebao umrijeti kako bi mu se priznale sve zasluge sa svih strana, kako branitelju, tako domoljublju, a tako i kao domoljubu, a i kao sjajnom političaru. Pa zašto je to tako? Politika je jedna okrutna disciplina.
i posebice za života su političari vrlo često nemilosrdno nametni. Fred Matić je tu bio jedan od onih koji su najžešće napadani. A naravno, kad čovjek ode, onda posebice oni, pa čak i kad su s druge strane politike, koji znaju što je kvalitetni političar, kvalitetan čovjek, sjete ga se i odaju mu priznanje, makar se s njim naravno i dalje ne slagali. Pohvale koje Fred dobio iz vlade, ni slučajno naravno ne znači da bi vlada preuzela politike koje Fred zagovarao, nego naravno znači da su članovi vlade kao, recimo tako, ipak odgovorni političari smatrali da je, da je važno, da je vrijedno da se zahvale i oni čovjeku koji je u dobroj mjeri bio jedna od važnih vodećih figura na našoj političkoj sceni. Je li sada na SDP-u da iznjedri nasljednika, ako ništa drugo, u čast gospodina Matića? Mislim da će to biti jako teško. Još jednom ponavljam, Fred Matić je vrlo specifičan i po svojoj naravi i po svom životnom putu, po karakteru. Prema tome, tražiti kopiju Freda Matića vjerojatno bi bio uzaludan posao. Mislim da će SDP najviše i najbolje odužiti Fredu da jača svoje aktivnosti na politikama koje je Fred zagovarao i da one vrijednosti koje je Fred promovirao nastavi promovirati koliko je moguće istom žestinom, istom snagom, istom upornošću kako je to činio Fred. Vjerojatno je tako, najbolje, apsolutno. Puno vam hvala što ste našli vremena za nas. Hvala vama, hvala što ste sjetili Freda Matića, velikog čovjeka i političara. Uvijek, do slušanja. Doviđenja, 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 dženja. Gost dana! Bio je to bivši predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović. Ovu emisiju posvetili smo nedavno preminulom eurozastupniku, heroju Trpinjske ceste, bivšem ministru branitelja Fredu Predragu Matiću, koji je bio čest i drag gost Radio Nacionala. Koristimo priliku da i ovim putem još jednom izrazimo iskrenu sućut obitelji i kolegama iz SDP-a zbog njegovog preranog odlaska. Otišao, gost dana! Oso, nema ga više! Oso, čovjek doma!